Srdačno sportski pozdrav, emisija Moj savez danas govori o boćanju. Lijep pozdrav i srdačno vam došli u ovaj naš studija. Što je točno boćanje? Pa boćanje je jedan vrlo lijep sport u kojem sportaši imaju pa dosta mogućnosti. Ima 7 disciplina, 2 trkačke, 5 klasičnih disciplina za ove sportaše koji više vole trčati i fizički se spremiti. Postoje 2 discipline, brzinsko izbijanje i štafetno izbijanje. To su 2 discipline u koje su dosta fizički zahtjevne i u kojima se igrač mora puno spremati, puno u terenu, vježbati preciznost, puno sa strane vježbati kondiciju, okretnost i puno komponenata koje sve mora uklopiti da bi trka ispala kako treba, dok ostali 5 disciplina su klasične discipline u koje igrač izbija boću ili valja, kombinirano, ovisno koja je disciplina. Ovisno o disciplini, tako se mijenja taktika kojom igrač igra. Još ćemo se mi vratiti na ove detalje. Koliko u ovom trenutku boćanje razvijeno u Hrvatskoj? Boćanje je vrlo razvijeno u Hrvatskoj. Boćarski sport spada među dugovječnije sportove u Republici Hrvatskoj. Mi ćemo za 2-3 godine proslaviti 70 godina postojanja sustavnog natjecanja u boćarskom sportu. Drago mi je da je naš sportaš Marin spomenuo te brzinske discipline atraktivne koje mnogim gledateljima nisu poznate. Mnogima je boćanje još uvijek prepoznatljivo po onom tradicijskom elementu, možda vezano za stariju životnu dob, druženje i tako dalje. No međutim, boćanje je jedan spoj vještine, preciznosti, spretnosti i upravo nam je želja da promoviramo ovaj aspekt boćanja i boćarskog sporta koji se odnosi upravo na te vještine brzinske discipline gdje je potrebna čak, rekla bih, atletska pripremljenost za odigravanje tih disciplina. U Hrvatskoj boćanje je vrlo razvijeno, dobro organizirano. Hrvatski boćarski savez je nacionalni savez čije su članice županijski savezi. Mi imamo 11 županijskih saveza koji u sebi čine ili sastavljeni su od klubova, boćarskih zajednica, boćarskih centara. U Hrvatskom boćarskom savezu imamo registrirano skoro 400 klubova, oko 5000 članova, tako da pripadamo također među mnogobrojnije sportove u Republici Hrvatskoj. Ono što bih željela naglasiti da je Hrvatski boćarski savez u nekoliko zadnjih godina intenzivno radio na tome da poveže sve svoje županijske saveze u jednu jedinstvenu bazu podataka koju smo mi imali, recimo to tako, u nekom papirnatom obliku. I upravo određenim značajnim financijskim ulaganjima uspjeli smo napraviti jednu internetsku bazu podataka koja nam sada omogućava uvid upravo u te specifičnosti našeg sporta. Tako da sada imamo konkretnije podatke o broju naših članova, o kategorijama naših članova, tako da možemo reći da gotovo trećina naših registriranih sportaša su sportaši takozvane treće životne dobi. Neki će reći da to je teret u sportu. Mi bismo željeli to predstaviti kao prednost, kao sport kojim se ljudi mogu baviti gotovo pa cijeli život. I rekreativno. I rekreativno, naravno. Ali ovi naši članovi svi su u sustavu sporta, bilo županijske razine, bilo nacionalne razine. Ono što nam je trenutno problem, ali rekla bih kao i većini sportova u Hrvatskoj, to je kako privući mlade. Kako povećati bazu. U toj našoj emisiji. Upravo tako. I zato vam hvala lijepo još jednom na pozivu. Mi za sada imamo oko 300-tinjak juniora i juniorki zajedno, što je jedan lijep broj, no međutim nedostatan ako želimo razgovarati o razvoju boćarskog sporta. Tako da u savezu promišljamo koje bi to bile aktivnosti i na koji način privući mlade ljude, ali ih i zadržati. Tako da mogu vrlo zadovoljno i ponosno reći da smo u sezoni 2016-2017 prvi put organizirali nacionalnu juniorsku boćarsku ligu. Dobro. U kojoj se natječu raspoređeni u dvije skupine, takozvana skupina Sjever i skupina Jug, 17 juniorskih ekipa, bilo koncipirano kao klubovi ili kao ekipe županijskih saveza, jer u nekim sredinama, nažalost, nema dovoljno mladih igrača da bi formirali jedinstveni klub. Želja nam je uistinu sve naše resurse, financijske, stručne,
upravo usmjeriti k razvoju te Hrvatske juniorske bočarske lige, tako da se nadamo da će to biti jedan početak razvoja jedne baze za naš sport. Jer do sada smo imali situaciju koja je bila specifična, ali ne baš pozitivna u sportu, da su u istom klubu se natjecali sportaši u kategoriji juniora sa sportašima seniorske dobi, što nije baš dobro za sportaša, za razvoj sportaša, za razvoj sporta. Dakle, evo, gospođa je rekla, treba jakih juniora, ali da bi postao dobar junior, treba se kad početi baviti zapravo sa početi? Ja sam se počeo baviti od svoje 9. godine. Prije toga bavio sam se nogometom, malo košarkom, više rekreativno. Uglavnom svim sportovima sam se bavio, nekako svi su mi sportovi privlačni, ali ovaj baš kad sam ga krenuo igrati, zavolio sam ga skroz i trenirao sam. I to postao svjetski prvak ovako. Postao svjetski prvak. I kad je krenulo, odmah sam trenirao 8 sati dnevno. Od svoje 9. godine do 14. skoro svaki dan po 8 sati dnevno sam trenirao. Toliko sam se zarazio tim sportom. Pa mislim da treba krenuti negdje, tako negdje oko 10 godina treba sportaš krenuti, da savlada osnove, da prođe sve kategorije, da skupi iskustva, da može već sa 20 godina pristupiti seniorima i biti konkurentan njima. Vi ste ujedinili zapravo ovo što je gospođa rekla, ovaj atletski dio, dakle trkački i precizni dio. Što je teže? Teže je puno atletski dio, ali po meni je čak svjetski prvak biti teže u klasičnom dijelu, bez trčanja, zato što konkurencija je puno veća. Ima puno igrača i svi na svijetu igraju tu klasiku odlično. Dok trke, neke zemlje se ne spremaju dobro fizički i onda odmah budeš u prednosti nad njima i već imaš ovoga neku razinu. Ne znam, odeš na svjetsku, već znaš, bit ću među 8 u brzinskom, još tu jednu trku odradim i imam medalju. Dok u klasičnim disciplinama možeš ispati odmah u skupini, možeš uzeti zlato. Po meni je klasika puno teža za uzeti medalju, a trke su puno teže fizički što se tiče spremanja, trostruki su treninzi. Jel možete i jedno i drugo paralelno raditi? Ja trenutno sad jedno drugo paralelno idem. 90% sportaša kaže da se to ne može, da je to teško. A evo, meni nekako uspijeva. Osjetim nekako kako u jednom dijelu, tom klasičnom, kako sam se više uhvatio trka, polako padam, a ovom se dižem. To je tako normalno, jer teško je sjediti na dvije stolice jedan put. Gdje su centri bočarske moći u Hrvatskoj? Tradicionalno rekla bih da je to Hrvatsko primorje, dakle na prvom mjestu područje Primorsko-goranske županije, Istre i naravno Dalmacije, gdje je gotovo, rekla bih, to u svakom dvorištu da se igra, da se ljudi bočaju. No, možemo potvrditi da se bočanje razvija u kontinentalnom dijelu Hrvatske, dakle u Zagrebu, u Slavoniji, što nam je veliki poticaj kako bismo bočanje uistinu približili što većem broju ljudi, jer smatramo, prvenstveno mladima, smatramo da je to lijep sport, zanimljiv sport koji pruža mogućnost razvoja ne samo atletskih, nego kao što je Marin spomenuo, dakle i preciznosti, stabilnosti, motivacije, fokusiranosti na rezultat i tako dalje, a da ne govorimo o onom socijalnom aspektu kada se ljudi druže. Naši bočarski turniri su uvijek mjesto susreta, mjesto druženja, kao i na kraju krajeva u svakom sportu. Da, nekakva percepcija javnosti čini mi se da se zaustavlja na Bočarskom domu i gospodinu Lediću. Međutim, naravno, nije to sve. Klubovi međusobno se natječu, sami ste rekli koliko liga, tako da cijeli taj sustav zapravo mora biti vrlo zahtjevan. Koliko ga vi kao savez uspijevate pratiti? Dakle, mi se uistinu u savezu trudimo održavati jedan sustav koji je postavljen na dobrim temeljima, zahvaljujući ljudima koji su do sada radili u savezu. Mi sada imamo 7 nacionalnih muških liga
imamo Hrvatsku žensku bočarsku ligu i Hrvatsku juniorsku bočarsku ligu. Dakle, sveukupno 9 nacionalnih liga, to je jedan veliki pogon u kojem sudjeluje veliki broj klubova, veliki broj sportaša. Imamo u našoj bazi oko 300 registriranih sudaca, što znači da Savez ulaže velike napore kako bi taj sustav funkcionirao. Važno je osposobiti ljude koji vode te klubove, osposobiti stručan kadar u sportu, dakle trenere. Pokušavamo izaći u susret ljudima koji se žele educirati i dobiti stručnu osposobljenost za rad u sportu. Provodimo instruktaže sudaca. Vi ste spomenuli gospodina Ledića koji je uistinu učinio mnogo za promociju boćanja u Hrvatskoj i u svijetu. Meni je drago da mogu spomenuti da osim prepoznatljive dvorane Boćarskog doma na Prisavlju u Zagrebu, u Hrvatskoj postoji nekih 10 boćarskih dvorana koje su lokalno možda više prepoznate nego na nacionalnoj razini. Rijeka imala i svjetsko prvenstvo. Tako je, Pazin imao evropsko prvenstvo, Zagreb imao svjetsko juniorsko prvenstvo i tako dalje. I naravno da je to jedan od elemenata u razvoju sporta, razvoj infrastrukture. To ide nekim svojim tijekom, ovisi o mogućnostima pronalaska terena, investitora i tako dalje. Boćanje je specifično što za početak nekako je dovoljno napraviti zog, dakle igralište, pa onda nekako s vremenom doći i do dvorane. Ali evo, velika je stvar da imamo gotovo po cijeloj Hrvatskoj raspoređene i boćarske dvorane. Marina, je li boćanje skup sport, odnosno koja je razlika između vas koji ste svjetski prvak i neko ko bi se možda samo rekreativno time bavio? Pa skoro identično. Dovoljno je kupiti 4 boće koje koštaju od 1700 kuna do 2500 kuna i uzeti teniste za trčanje, sportsku opremu i možete baviti boćanje. I morate imati zog. I zog morate imati. Ako ste u Dalmaciji, s tim nemate problema. Ako ste na sjeveru, morate naći neki klub, dvoranu u kojoj bi igrali. U mediteranskom bazenu inače ima još različitih vrsta boćanja, međutim Hrvatska je baš specifična, nazovimo ga po ovom, koji smo i naučeni, koji zapravo se i vi bavite i koji je možda i najrašireniji. Pa, na Mediteranu, u Dalmaciji i u Hrvatskoj, puno ljudi kad se spomene boćanje, svi misle da su to balote, ono što igraju stari ljudi, penzioneri po Dalmaciji. Balote su, to su boće napravljene od plastike ili od drva i igra se bez pravila. Dok u boćanju ima preko tisuću pravila. Čak i ja se nekad znam zbuniti neko pravilo, ne znam jesam ga točno rekao. Tako da boćanje je skroz drugačiji sport od tog sporta. A na Mediteranu još se igra petanka i rafa. To su isto drugačiji sportovi, ali ako uđemo u olimpijske, navodno, ako uđemo, uđe sva ta tri sporta. Petanka, to su boće, isto metalne boće, ali su dosta manje. Igra se sve s mjesta, baca se s mjesta, to mogu igrati ljudi svih životnih dobi. Rafa su boće napravljene od plastike. Igra se na jednom finom, glatkom terenu. Isto ima nekih pravila koje nisam baš upućen u rafu. Jedan put sam igrao, ali to je bilo davno, tako da zaboravim. Gdje vama najdraže igrati? Najdraže mi igrat boće. Ali gdje? Gdje? Kao mjesto? Mjesto. Najdraže mi igrat po Francuskoj i Italiji. Tamo bude i u Rijeci. Bude dosta publike, dosta ljudi prati taj sport i ljudi uživaju gledajući, navijaju i baš se osjeti ona atmosfera koja se na nekim mjestima u Hrvatskoj ne osjeti. Na primjer u Zagrebu. Zagreb je, da nije gospodina Ante Ledića, mislim da tu ne bi bilo ni boćanja. On je doveo sve nas mlade u Zrinjevac iz Dalmacije, Slavonije, Zagorja čak i sve nas spojio u taj klub i stvorio najbolji klub u Hrvatskoj. Ja, ali nije to jedini. Ono što ste spomenuli, dakle,
stručni rad, suci, odlični igrači, tako, dobri tereni. Tako je. Gdje Hrvatska zapravo kotira u tim europskim okvirima? Pa, Hrvatska kotira vrlo visoko. Željela bih se samo nadovezati kratko na ono što je Marin spominjao. To je kada govorimo o bočarskom sportu, ovo što smo spomenuli, volo, petanka i rafa, to su tri grane jednog sporta. I Hrvatski bočarski savez naravno da u sebi objedinjuje sve te tri sportske grane. Hrvatska, usudila bih se reći, da je u samom vrhu, pogotovo europskog bočanja, gdje su još uvijek ove mediteranske sile te koje drže nekako primat, a na prvom mjestu, dakle, tu su Francuska, Italija, Slovenija i Hrvatska. Na svjetskoj razini ovdje primjećujemo razvoj bočanja strelovitom brzinom u Kini, u arapskim zemljama, u Južnoj Americi, tako da je na svjetskoj razini konkurencija postala malo zanimljivija, što svakako pridonosi opet razvoju bočanja. Ali Hrvatska uistinu ima jedan kontinuitet rezultata, što potvrđuje kontinuitet u radu, u jednom sustavnom radu, što je važno spomenuti, da taj sustav uistinu funkcionira i da daje rezultate. Spomenuli ste već, Hrvatska jest bila organizator velikih priredbi. Tako je. Imali šanse da uskoro opet vidimo neku veliku priredbu? Ovisi. Mnogo je tu čimbenika koji na to utječu, prvenstveno financijski. Organizacija jednog velikog međunarodnog natjecanja, mislim prvenstveno na svjetsko ili europsko, što se tiče bočarskog sporta, ovisi o uvjetima koje propisuje naša Međunarodna bočarska federacija. U ovom trenutku oni baš ne idu, to su uvjeti iz nekih drugih vremena, rekla bih, koji nekako ne idu baš na ruku organizatorima, tako da se organizatori u Europi vrlo teško pronalaze. Dakle, potrebno je promijeniti te neke temeljne uvjete za preuzimanje organizacije i ja se nadam, ako do toga dođe, da će onda Hrvatska i hrvatske lokalne zajednice ili hrvatski klubovi ili bočarski centri pronaći nekako svoj interes i motivaciju da se kandidiraju za organizaciju jednog tako velikog natjecanja. U ovom trenutku Hrvatska će biti, dakle ove godine možemo potvrditi da će se u Pazinu održati, Pazin će biti domaćin seniorskog petoboja. Petoboj koji nosi naziv Aleksandar Anzur Lagier Bruno, u čast i u spomen na dva velika prijatelja i ljubitelja bočanja, na pokojnog gospodina Anzura iz Istarskog bočarskog saveza, dakle iz Hrvatskog bočanja, i gospodina Lagier Brunoa koji je bio dugogodišnji predsjednik Međunarodne bočarske federacije. Dakle, Pazin će biti domaćin tog jednog velikog međunarodnog događaja. A za ova druga natjecanja vidjet ćemo, nadamo se nekim drugim vremenima. Marine, koliko još smatrate da možete biti u vrhu i koliko još možete napredovati? Mjesta napretku ima uvijek, ima da. Uvijek ima. I ako si najbolji, još ima mjesta napretku. Mislim da mogu do neke 35. 6. godine, ako budem držao brigu o svom tijelu, biti na vrhunskoj razini u atletskim disciplinama. A onda do 75. u ovima ostalima? Pa mislim u ostalim disciplinama do 50. godine ljudi još, igrači još igraju dobro, a već izad već im počinje pada koncentracija, snaga, jer tu za bacit boću treba trek, treba imati snage baciti u koncentracije, osjećaja. Evo, na primjer, spomenut ću prije pa nekih godinu dana, kad sam imao pripreme za ne znam sigurno koje je bilo prvenstvo, trenirao sam u bočarskom sa kolegom, a kako je bočarski sad podijeljen pola parket, pola bočalište, preko puta je trenirao Mario Hjezonja sa svojim trenerom, pripremao se za reprezentaciju, za neko natjecanje isto, i stalno bi virio na naše terene kako igramo. I kako smo mi bacali i pogađali, on je ostao zapanjen ovako kako se to pogodi, jer to je dosta velika udaljenost, boća puno putuje. I došao je i probao s nama bacati, mislim da se njemu čak svidio, da bi on isto se počeo baviti s tim sportom. Ali već je ovoga napravio karijeru, dosta dobro. Nikad ne znate, možda i Hezonju vidimo na bočanju. Hvala vam lijepo što ste došli, što ste nam predstavili vaš sport. U svakom slučaju, puno sreće želim i na organizacijama i naravno u nastupima. Hvala još jednom. Štovani gledatelji, hvala i vama što ste bili u još jednoj emisiji Moj savez.